blago onome ko vidje, ko ne vidje, a povjerova, kaže Gospod. Upravo zbog toga, braćo i sestre, Gospod, evo na kraju ove priče evanđelske, kaže, nemojte nikome govoriti o ovome što sam učinio. Kaže on roditeljima ove djevojčice koju je on vaskrsao iz mrtvih. To je bila kći Jaira, sveštenika, koji je bio starješina sinagoge u to vrijeme, veoma ugledne ličnosti, jedne ugledne pozicije, i to pozicije koja je prosto po samoj svojoj tada političkoj prirodi, političkom nastrojenju bila protiv Hrista. I u ostalom, te starješine sinagoga i ti prvosveštenici su i tražili krivicu da Hrista uhapse i da ga na kraju i raspnu, što su i učinili. Tako da je samo čudo po sebi, braćo i sestre, da je ovaj starješina sinagoge došao kod Hrista čuši. Nije mogao drugčije nego da je već čuo da je on prije toga iscijelio i bjesomučne koji su živjeli u grobovima, i slijepe i nepokretne, mnoge druge, i da je činio čuda. A kako kažu, koga muka natjera, taj ne bira i taj ne gleda. Nego je došao kod Hrista i, kako se kaže, kleknuši pred njega. Što je također bilo potpuno neuobičajeno, da jedan starješina sinagoge pred nekim učiteljem, bilo je tada i drugih učitelja koji su hodali kroz narod i učili, poučavali narod zapovijestima Božjim staroga zavjeta, Mojsijevog zakona. I to je bilo neuobičajeno da jedan starješina sinagoge da dođe i klekne pred jednog učitelja, ne znajući naravno da je to sin Božji. I kleknuši, molio ga je da dođe, da mu iscijeli kćer koja je na samrti. Znate, kad roditelj već prizna da mu je dijete na samrti, to je zaista već sigurno jedan veoma, veoma težak slučaj. Jer roditeljska ljubav, roditeljska nada prema djetetu je takva da roditelj nikad ne želi da prizna, prije svega ne želi uopšte da prihvati kod djeteta da je dijete bolesno, da djetetu nešto hvali, nadajući se da nije tako, ne želeći i svoje ljubavi prevelike da to. Ali ako roditelj, dakle, već prizna i ako roditelj već svjestan, a u ovom slučaju vidimo da je čak dijete na samrti, onda možemo misliti u kakvom je stanju bila ta djevojčica. Dakle, da je zaista bila na samrti, kao što to i kazuju sljedeće riječi opisujući narednu situaciju, koja kaže da je zaista ta djevojčica i umrla. Ali nešto prije toga je također pomenuto ovdje u ovoj priči, braće i sestra. To je pojava jedne žene krvotočive. Jer tada Gospod, kada je bio na ovom mjestu i kada je propovjedao narodu, vidimo da je mnoštvo naroda bilo. Toliko je bilo naroda da su se oni tiskali oko Gospoda, da su se gurali. Jer takva je sila i blagodat Božja izlazila iz Hrista, Gospoda, da su svi željeli bar da ga se dotaknu, da ga čuju, da ga vide, da ga dodirnu. I jedna od njih je bila jedna žena koja je, kako se kaže, bolovala od tečenja krvi 12 godina. To tečenje krvi, mi svi znamo da prosto priroda ženska, priroda je takva da je Gospod Bog još to poslije grehopada Adama i Eve ostavio prokletstvo na čovjeka. Nešto je Gospod to želio, nego je htio da se čovjek posjeća tog svog grehopada, tog odsustva i odstupništva od Boga. I onda je rekao Adamu tada, ako se sjećate starog zavjeta, da će sa mukom zemlju obrađivati, sa znojem i krvlju, i će se mučiti i tako dalje, a ženi da će rađati s mukom djecu i tako dalje. I od tada kaže da su žene počele da boluju od tečenja krvi jedanput mjesečno. To se naziva ciklus tečenja krvi. A to je u stvari to podsjećanje na prvorodni Evin grijeh. Da to tečenje krvi i neprestano podsjeća na taj grehopad. I na to pominjanje da smo grešni i da se ne preuzdržemo i da se ne preuznosimo. To je to tečenje krvi kod čovjeka se smatra kao jedna slabost. Mi znamo kada je vojnik, junak, kada je ranjen, kad mu se prolije krv, on je već, dakle, načet.
on je ranjiv već, on je slabašan. Tako i žena, to od Boga joj je dato da se smirava sa tim. Dakle, to tečenje krvi. Međutim, mi vidimo dakle da ova žena je 12 godina bolovala od tečenja, neprestano tečenja krvi. Možemo samo zamisliti koliko je to strašna patnja i muka i neprijatnost i ko zna, sam Bog zna i ona zna sve što je proživljavala sa tom bolešću koju ona imala. I kaže se da je svo svoje imanje koje imala potrošila na razne ljekare, travare i ko zna s koga sve, ali da joj niko ni u čemu, ni malo nije mogao pomoći. I šta se desilo? Desilo se da onaj koji je i dao to prokletstvo kao blagoslov čovjeku da se smirava od tečenja krvi, onaj koji je stvorio čovjeka, onaj koji vlada stihijama zemaljskim, onaj koji daje život svemu, pa i čovjeku. Evo, ta vjera u njega, braćo i sestre, Gospod pokazuje da ta žena trebalo je samo da se progura kroz taj narod, da ima veliku vjeru i bar da ga se dotakne s kuta haljine njegove i ona je već bila ozdravila. A Gospod kaže, nekome se dotače, kaže on apostolima, jer osjetih silu koja izađe iz mene. Zašto je to Gospod rekao? Pa zar onaj koji je srce znalac svakoga čovjeka, koji je svugdje prisutan, koji sve zna, pa zar on nije znao koga se dotakao? Naravno da je znao. Gospod je znao i prije postanka vijeka i svijeta da će se to desiti i šta će se sve do kraja svijeta desiti. Međutim, Gospod je po promislu svome, premudrome, upravo to obznanio zbog nas, svih, da nam pokaže kako vjera je ta koja iscjeljuje. Vjera u Gospoda Boga, vjera u Isusa Hrista, ona iscjeljuje, braćo i sestre. Neće nas sama po sebi neka magija iscjeliti, nego Gospod traži od nas vjeru, traži da zapalimo u našim srcima buktinju Svetoga Duha, buktinju vjere, da gori naše srce, braćo i sestre. I onda nema te bolesti, nema te patnje, nema toga grijeha, nema te slabosti koju mi nećemo pobijediti imenom Hristovim. I onda na takvom mjestu nema depresije, nema bolesti, nema uzdisaja, nema tuge, nema bola, nego je ta radost. Pa i ako ima iskušenja, ako ima bolesti, ako ima nečega što nam je Bog dao, opet da bismo se još više smirili, to nam biva na poslušanje, na smirenje, na radost, a ne na roptanje i na kulenje, ne dao Bog i ko zna šta sve. Vidimo, braćo i sestre, dakle, da dok se to sve dešavalo, da dođoše Javišovom Jairu, kaže, kći je tvoja umrla, izdahnula je. Nemoj da mučiš učitelja. Po ljudskoj logici, jel tako, svi ćemo reći, i možemo samo zamisliti tu tešku situaciju, da bi svi, jel tako, digli ruke od toga. I da bi svi rekli da je to jedna nevinovnost i da tu više nema pomoći. Međutim, Gospod nam kaže, braćo i sestre, i osnovno možemo reći, naravno učenije, osnovna poruka ove evanđelske priče je, nikad ne gubite nadu Boga. Bogu je sve moguće. Ama baš sve je moguće. I nikad ne smijemo, ako gubimo nadu, gubimo vjeru. Ako gubimo vjeru, izgubili smo ljubav. Zato su te tri vrline najveće vrline i one su u sprezi jedna s drugom. Vjera, nada i na kraju ljubav koja sve sažiže i sve pobjeđuje. Vidimo tu situaciju, kaže, ne muči učitelja, umrla je, izdahnula je, tu više pomoći nema. U redu, dešavalo se da se ljudi iscijele iz ovoga ili onoga, da se ozdrave i tako dalje. Ali oni znaju da onaj koji je umro, da mu više pomoći nije bilo. Ne znajući, braćo i sestre, da oni stoje pred onim koji je došao upravo da pobjedi smrt. Došao je onaj koji će podići čovjeka iz praha zemaljskog. Došao je onaj koji će prvi otvoriti vrata grobna sa one strane. Oni to nisu tada znali.
Ali su imali vjeru, imali su nade. I Gospod je to i pokazao. I to je već jedno predskazanje onoga što će se desiti. Pobjede nad smrću. Veličanstvene pobjede. Pobjede nad pobjedama. Zar ima i jedna pobjeda na ovome svijetu, braćo i sestre, i jednog imperatora, cara, bilo koga i bilo čega, nad bilo čim, da se ravna sa pobjedom nad smrću? Nema, braćo i sestre. I zato nam Gospod to već nagovještava. Kaže, nije umrla, nego spava. Mi, braćo i sestre, svi spavamo. I mi smo, tako reći, svi mrtvi. Ako ćemo živjeti bez Boga, ako ćemo živjeti bez blagodati Božje, onda smo mrtvi. I spavamo i treba nas probuditi. A upravo nas budi Gospod svojim riječima. I on odlazi u tu kuću, odlazi u tu sobu. I šta rade oni koji su se već okupili? Već nariču, već plaču, neutješni su. Jer znaju da spasa nema. A kad je Hristos rekao, dobro, pozva svoje učenike, najvjernije svoje učenike koje je vodio sa sobom i na goru Tavor gdje se preobrazio, to je Petar, Jakov i Jovan, znači samo njih trojicu, ostale je sve izgnao napolje i narod, zašto? Jer mu se kaže podsmijeva. A čim su se podsmijevali, znači nisu imali vjere. I Gospod nije htio udostojiti toga, da prisustuju tome, da pokaže da neće vidjeti oni vaskrsenja mrtvi koji ne budu vjerovali u to, koji se podsmijevaju Gospodu, njegovim čudima, njegovim svetim tajnama, da su licemjeri i da neće osjetiti vaskrsenja i neće biti svjedoci vaskrsenja. To je Gospod na ovaj način pokazao. I rekao jednostavno, onaj dakle koji zapovijeda munjama, gromovima, onaj koji zapovijeda živima i mrtvima, koji će suditi živima i mrtvima, koji nas je stvorio, braćo i sestre, on kaže, djevojko, ustani. Nema tu magijskih obreda, nema tu ko zna kakvih nekih sumnjivih pristupa, nego jednostavno Gospod zapovijeda, djevojko, ustani, i ona oživljava, braćo i sestre. Oživljava i daje joj Gospod život. I još kaže, dajte joj da jede. I djevojka jede. Zašto je Gospod ovo rekao? Upravo zato što je tada među jevrejskim narodom bilo veoma prisutno vjerovanje u te neke duhove, u neke prikaze, u neka priviđenja. I Gospod sam, kad je vaskrsao, ako se sjećate, došao u sobu gdje su se apostoli okupili, kaže, dajte mi da jedem, gladan sam. Evo ovdje se to isto desilo, da Gospod pokaže, dakle, da je to čovjek od krvi i od mesa. Da je to neko ko se vratio u život i nekome kome je potrebna hrana i dalje da jede i da pije. Dakle, da to nije neka obmana duhovna i tako dalje. Braćo i sestre, mi smo svi u toj sobi beznađa, u toj sobi gdje se završava sve grobom, crvima, smrću. I mnogi od nas plaču i nariču i kukaju. Ali nadajmo se i otvorimo naša srca, otvorimo naša usta da izgovore molitve i vapaj ka Gospodu našem. Da i mi uzviknemo i uskliknemo kao ovaj jair, da dođe Gospod i da nas iscijeli, da nam da život, da nas podigne iz mrtvih. Jer sve ono što je mimo Gospoda, što je mimo crkve njegove, što je mimo Duha Svetoga, je mrtvo i osuđeno na smrt. Zato ako Bog da, evo i mi ćemo da svoja srca omekšamo i svoje duše osvijetlimo tako što ćemo od sutra, braćo i sestre, post Božićni koji počinje, i mi postiti i pokazati da smo dosljedni onoga koga slijedimo, Gospoda našega. Da bismo dočekali u postu, u tom duhovnom jednom putu, pripremi i dočekali Bogomladenca Hrista, koji će se, kao što se rodio u Vitlejemskoj pećini, tako ako Bog da roditi u našim srcima, ovaplotiti se, da mu mi upalimo vatru u toj pećini našeg srca, a vatra je vjera, da mu pripremimo jasle i pelene,
a to je naša ljubav, to je naša briga, to je naša molitva, to je naše milosrđe. I da ako Bog da tako s radošću svi zajedno istinski dočekamo rođenje Sina Božjega, kome neka je slava i hvala kroz sve vjekove vjekova. Amin.